Hrana, uzgoj i pejzaži naziv je projekta u kojem su lokalno ministarstvo poljoprivrede u Herceg-Bosanskoj županiji, francuske razvojne i istraživačke agencije te francuski studenti unazad 6 mjeseci radili studije i istraživanja na području prostora najveće županije u federaciji, Herceg-Bosanske. Realizirano je mapiranje područja, a predstavili su se i koraci za zaštitu geografskog porijekla proizvoda, hrane i ostalih kulturnih proizvoda po pravilima Europske unije. Na prezentaciji su predstavljene i preporuke o budućnosti proizvodnje hrane, te potpuna agrarna dijagnostička terenska studija. Naša je nekako misija da radimo više na unapređenju svih tih prirodnih pojava i unapređenju dinamike uzgoja i oslanjati se na prirodu i prema tome šta ona zahtjeva. Na prezentaciji su predstavljeni i koraci prema uspostavljanju UNESCO kulturnog razvojnog krajolika u Herceg-Bosanskoj županiji. Prvenstveno je njihov nekakav nastup bio da se cijeli ovaj prostor može gledati kao jedna teritorij, kako se to radi u Europskoj uniji i ići prema UNESCO da se pokuša zaštititi taj krajolik pašnjaka koji jako dobro prolazi u drugim zemljama, koji je prepoznat kao takav, kao kulturni krajolik. Da određena područja stavimo pod zaštitu UNESCO-a. Evo znate, ako uspijemo tako nešto zajedno u partnerstvu sa francuskim kolegama to napraviti, šta će to značiti evo i za našu poljoprivredu, a kamoli tek za turizam. UNESCO projekat se naziva Pređenje pejzaža, kulturnog pejzaža, od čega on zapravo želi napraviti zaštitu djelovanja ljudi, djelovanja prirode i djelovanja kulturnog pejzaža i na hranu kao i hrane na područje. Kao dobar primjer prakse upravljanja predstavljena je nedavna zaštita zemljopisnog podrijetla livenskog sira na prostoru Europske unije. Zemljopisna zaštita podrijetla trebala bi donijeti dosta prednosti u plasiranju livenskog najpoznatijeg brenda. Geografska protekcija proizvoda daje dodatnu vrijednost proizvodu i to je veoma važan korak, ajmo reći, u napretku samog proizvođača koji proizvodi livenski sir. Drugi korak u ovome jeste graditi svoju reputaciju na taj način, kao što je gradimo mi u Francuskoj i nakon toga, ali naravno to zahtjeva neko vrijeme, a nakon toga reputacija vam otvara vrata za sve markete i sve nivoe tržišta. Prezentacija projekta Hrana, uzgoj i pejzaži je dodatno ilustrirana izložbom fotografija, a posebno je istaknuto da cijeli projekt ima za cilj okupljanje poljoprivrednika i lokalnih institucija kako bi potaknuli razgovore o budućnosti proizvodnje te zaštite hrane i ostalih kulturnih proizvoda Herceg-Bosanske županije.